Duhovnu obnovu u crkvi Svetog Frane u Zadru predvodio je fra Marin Karačić. Gdje god idem, u mislima su mi one riječi majke Terezije, gdje je spominjala onu olovku u Božjoj ruci. Ali nekako tako volim i govoriti i tako volim doći ljudima. Ona je govorila da je olovka u Božjoj ruci, da on piše ono što želi. Ja stvarno volim postati oruđe, to je Sveti Franjo govorio, oruđe u Božjim rukama, da on učini onako kako on želi, da on prenese ono što on hoće reći i da se posluži mnome, mojim talentima, ono što može da iskoristi za dobro drugih. Pa evo, ove duhovne obnove su upravo ta oštrila za olovke, ispovijed i tekako dobro oštrilo da za sve tupe olovke, sakramenti, molitva, sve ono što nam Bog daje, pomaže nam i tekako na našem putu. Don Ivan Šibalić, organizator je ovog susreta kojeg pohode mnogi mladi, što je znak koliko su toga željni. Sada je pozvao Franjevca čija je karizma. A to je ljubav prema siromašnima. Prema siromašnima, to je ono što fratrima stoji na srcu i gdje ih, ja mislim, i prepoznajemo. Kod nas salezijanaca, mi kad kažemo s kim salezijanci rade, koga evangeliziraju, mi kažemo siromašne mlade, ali mi ne mislimo na samo materijalno siromašne mlade. To jest uključeno, ali siromaštvo danas, moderno siromaštvo je puno, puno više od samo materijalnog siromaštva. Posebno u, ljudi se to boje reći, ali razvijenim zemljama, jer Hrvatska je razvijena zemlja. Mlade napada puno kušnji. Najprije ljubav prema samima sebi. Jako puno nam toga nedostaje. Onda ljubav prema bližnjima i prema Bogu, sve je to usko povezano. One baš temeljne životne stvari koje udaraju duboko. A inače idem na svake duhovne obnove, a želja mi je bila fra Marina doći slušati, tako da je to čisto prilika mi je se ukazala. Svaki liječnik da bi dao lijek treba postaviti dijagnozu najprije i ne možemo mi sebi pomoći dok ne vidimo da smo u problemu. Ne znamo šta ćemo liječiti ako ne osjećamo da nešto treba liječiti. Uistinu je potrebno stati pred Boga, ispred ogledala njegove riječi i vidjeti baš iskreno na čemu smo. I tek kad čovjek vidi na čemu je, kad iskreno prizna s tim i s tim se mučim, to je moj problem, tu padam, ajde Bože da malo zajedno pokušamo. I u tom trenutku kad čovjek prizna sebi da mu treba pomoć, onda se mogu događati čudesne stvari i liječenja. Fra Marin je istaknuti kantautor duhovne glazbe, čije su pjesme uglazbljene molitve, njegove osobne ispovijesti i priznanja slabosti. Pomislili li nekad da se previše ogolio u svojim tekstovima? Pa jesam, dan danas to mislim, možda ću, ne možda nazvat. Ne može se nazvat, snimljeno, otpjevano je, ljudi su to čuli i gotovo. To ti daje poticaj da pokušavaš biti autentičniji, da pokušavaš živjeti, iako padaš, ustaješ, boriš se, mučiš se, imaš svojih vlastitih problema. I lijepo je kad izrekneš nešto gdje se pronađe osoba i kaže, baš me to mučilo, samo ja to nisam znao reći na takav način. I to je taj cilj, da nekako zajedno pomažemo jedni drugima na putu do Krista. Luci je osobito draga fra Marinova pjesma Pustinja. Takne u srce, iako svaka pjesma njegova takne u srce, ali ta posebno. Fra Marin je završio i svoj treći album duhovne glazbe. Zove se 33. Pa Isus ove godine i moje godine u kojima sam to pisao i puno je simbolike, ali sad treba ono sad najteži dio i najslađi dio, ući u studio i početi stvarati aranžmane, tekstovi i glazba, napisano je. Želim primiti baš nekakvu pripremu prije Božića i da mi baš onako lijepo bude ovo vreme, ovaj advent. I prije, znači Došašće i Božić. I obratite se, Došašće je tu pred nama i onaj veliki slavni dolazak Isusa Krista je blizu i treba za to biti pripravan. Zato ove duhovne obnove služe da nas potaknu, da ne spavamo, da budemo budni, da se obratimo. Sretan Božić. Jel moglo malo nešto više kojari? Božić je smisao i čestitka sam po sebi, rođenje, nešto novo. I stvarno bi poželio svakom od nas da se iznova rodi, da zakopamo te naše stare grijehe, starog čovjeka i da se uistinu rodi nešto novo, nešto Božije, nešto svetije u nama.